Tema sastanka je što se nas prezentirati da načelnicima načelnicima. Danas smo na poziv Ličko-senjskog župana, gospodina Petrija, upravo na radnom sastanku sa jedinicama lokalne samouprave, sa područja Ličko-senjske županije, prilikom pripreme njihovih projekata, kako za naše nacionalne pozive, za razvoj potpomognutih područja, brdsko-planinskih područja, za prve pozive koji se objavljuju iz fondova Europske unije u novom razdoblju, priprema projektno-tehničke dokumentacije i najava svega onoga što nas čeka u razdoblju 2021-2027. Svi znamo da su nam prilike koje se nude za Republiku Hrvatsku u sljedećih 7 do 8 godina zaista velike. Posebno će biti prilike upravo za ona područja koja su i slabije razvijena ili, možemo reći, rijetko naseljena, poput Ličko-senjske županije. Sve ono što smo stavili u naše nove i operativne programe za ono razdoblje će sigurno biti prilike gdje će se oni moći prepoznati. Novi integrirani teritorijalni program upravo i prati i Zakon o regionalnom razvoju, posvećen je posebno razvoju brdsko-planinskih područja, potpomognutih područja, prepoznatih kao takvih, sa posebnim pozivima upravo za njih. Cilj je približiti fondove Europske unije njihovim građanima, cilj je približiti se i lokalnoj samoupravi i svim njihovim potrebama. Dodatno, ono što bih htjela reći, da smo završili upravo i izradu našeg nacionalnog strateškog programa za društvenu, gospodarsku i demografsku revitalizaciju i brdsko-planinskih područja i potpomognutih područja. Ovaj naš plan za brdsko-planinska područja za 4 godine ima indikativni iznos od 960 milijuna kuna koja treba biti uložena u brdsko-planinska područja i 3,5 milijarde kuna za potpomognuta područja. Dakle, sve su ovo prilike koje su zaista na stolu. Trebamo stvarno zasukati rukave, svi zajedno preko ovih informacija, radionica, kreirati stvarno one projekte koji će nositi i nova radna mjesta, time i demografsku revitalizaciju, a posebno vodeći računa o geomorfološkim karakteristikama, klimatskim uvjetima upravo ovakvih područja Republike Hrvatske. Kako pomoći Ličko-senjska županija, danas smo svjedočili jednom otvaranju novih radnih mjesta, Lika baš i nema nekog ko može napraviti te programe, kako pomoći smo da se ti programi lakše ostvare, odnosno da ljudi imaju privatnici pomoć u tom dijelu? Kada govorite o konkretnom projektima poduzetnika, tu možemo spomenuti planove industrijske tranzicije regija, gdje Ministarstvo regionalnog razvoja upravo i započelo i sa informativnom kampanjom, gdje ćemo mi pozvati poduzetnike, sve zainteresirane sa područja Jadranske Hrvatske, gdje pripada Ličko-senjska županija, da se jave, uključuje u regionalne lance vrijednosti, gdje ćemo im dati informaciju i savjete kako mogu kreirati nove brendove, kako mogu stvarati nove proizvode na ovom području. Dodatno, ono što sigurno će pomoći, to je upravo i sama Ličko-senjska županija. Kao što znamo, imaju i razvojnu agenciju, planiraju jače osnažiti i svoju potpornu poduzetničku instituciju i time i oni biti ta prva pomoć zapravo poduzetnicima i u informiranju i pripremi projektnih prijedloga. Kao što ste i sami rekli, vidimo da ima uspješnih poduzetnika, znači da i na području Ličko-senjske županije dolaze ulaganja, a tih prilika će sigurno biti i više u novom razdoblju. Kako pomoć poduzetnicima, čuli smo ministrice, bit će potpora, kako vi možete naprijediti, recimo, taj dio? Kako naprijediti, dovesti ljude koji su sposobni, mladi, jer mladi se manje imaju? Što se tiče Ličko-senjske županije, kao što smo i najavili, jedino u suradnju sa Vladom Republike Hrvatske i resornim ministarstvom možemo ostvariti gospodarsku revitalizaciju i demografsku promjenu Ličko-senjske županije. Naravno, kao što je uočljivo u zadnjih 7-8 mjeseci, svi zajedno, u stvari svi gradovi i općine, možemo zajedno kroz institucije Ličko-senjske županije i resornih ministarstava povući sredstva u nadolazećem kohezijskom razdoblju 2021-2027. Kao što ste čuli malo prije od ministrice Tramišak, u stvari da su osigurana sredstva za brdsko-planinsko i nerazvijena područja, sve skupa će biti mogućnost apliciranja na približno 4,5 milijarde kuna, gdje pripada i Ličko-senjska županija kroz NUC regiju, Jadransku regiju, gdje ćemo u stvari moći subvencionirati poduzetnike sa 50% iznosa, jer je područja Ličko-senjske županije ide Jadranska regija 40% i 10% na 12 za područja ispod 12 stanovnika po kilometru kvadratnom, što ukupno iznosi oko 50%. Uz to sve, naravno, da
mali poduzetnik će imati mjere i subvencionirane 60-70%. Ujedno ovim putem mogu kazati da ćemo i dalje nastaviti zajedno koordinirati svim resornim ministarstvima i sigurno ćemo definitivno biti suport svim poduzetnicima kako bi realizirali projekte na području Ličko-senjske županije kroz Ličku razvojnu agenciju, a ujedno kroz novu sistematizacijsku strukturu Ličko-senjske županije ćemo osnovati i odjel, kao i sam i najavio, i u predkampanji i u kampanji, odjel za EU fondove, tako da ćemo kroz i ljudsku kapacitet, infrastrukturu i kadroviranje omogućiti poduzetnicima da imaju kvalitetan suport prilikom povlačenja sredstava iz EU fondova.